kada make ne znači napraviti. Prije nego što počnemo, nemojte zaboraviti da kliknete na crveno dugme subscribe kao i na malo zvono pored toga, jer time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama. Dakle, naša prva fraza sa make, a da make ne znači napraviti, je make a decision. Kada čujete make a decision, to znači donesi odluku. Naravno, samostalno se može upotrebljavati. Make a decision. Odluči se, donesi odluku. Naravno, make a decision se može upotrebljavati i u različitim situacijama i u različitim rečenicama. Naprimjer, he has a hard time making a decision. Dakle, njemu je teško donijeti odluku, teško mu je odlučiti se. I naravno, kada čujete da neko ima hard time, odnosno u ovom slučaju imamo he has a hard time. A hard time ne znači da je nekome čvrsto vrijeme, već da je nekome teško. A hard time je metafora ili idiom za nešto što je nekome teško. Dakle, he has a hard time making a decision. Njemu je teško donijeti odluku. I will make a decision by tomorrow. Do sutra ću donijeti odluku. Do sutra ću se odlučiti. Ali odluka će biti donesena sutra. Dakle, ono što je bitno da upamtite jeste da make a decision znači donijeti odluku, a ne napraviti odluku. Dakle, sada imamo make it up to. Nakon to ide ili ime ili zamjenica za nekoga. Naprimjer, make it up to someone znači odužiti se nekome. Naravno da vidimo uz pomoć naših primjera kako se zapravo make it up to upotrebljava. Naprimjer, thank you for helping me. I will make it up to you. Hvala ti što si mi pomogao. Odužit ću ti se. Dakle, jer mi se obraćamo nekoj osobi, naravno da ćemo upotrijebiti zamjenicu ti. She did me a favor, so now I have to make it up to her. Ona mi je učinila uslugu, zato joj se sada moram odužiti. Dakle, pošto je riječ o njoj, imamo zamjenicu her, make it up to her. Dakle, upamtite da make it up to you ili her i tako dalje znači odužiti se nekome, ali naš prijevod zavisi o tome kome se obraćamo ili o kome pričamo. Dakle, thank you for helping me. I will make it up to you. She did me a favor, so now I have to make it up to her. Sada imamo make a speech. Make a speech ne znači napraviti govor, već držati govor. Naprimjer, this is her gathering. She will be making a speech. Ovo je njeno okupljanje. Ona će držati govor. I will make a speech at the university. Ja ću držati govor na univerzitetu. Dakle, make a speech. This is her gathering. She will be making a speech. I will make a speech at the university. A sada imamo make a wish. Make a wish samo od sebe. To make a wish znači poželjeti želju, a ne napraviti želju. Međutim, kada imamo make a wish, možemo samostalno da to upotrijebimo, da nekome kažemo make a wish, poželi želju, poželi nešto, vjerovatno ti je rođendan. Blow out the candles and make a wish. Ugasi svijeće i poželi želju. It is your birthday. Make a wish. Tvoj je rođendan, poželi želju.
Dakle, make a wish. Blow out the candles and make a wish. It is your birthday. Make a wish. Make out znači razabrati. Make out je frazalni glagol. I can't make out what she is saying. Ne mogu da razaberem šta govori, ne razumijem je. Drugim riječima, make out ne znači napraviti vani, pošto make znači inače napraviti, a out inače znači da je nešto vani. Dakle, morate upamtiti da frazalni glagol make out znači razabrati. Can you make out what it says? Možeš li razabrati šta piše? Dakle, make out. Can you make out what she is saying? Can you make out what it says? Sada imamo make away with. Make away with znači pobjeći s nečim. They made away with my money. Pobjegli su sa mojim novcem. Dakle, made je prošli oblik za glagol to make. Dakle, umjesto da upotrebljavate make kada je u pitanju prošlo vrijeme, vi ćete koristiti made. He tried to make away with my things. Pokušao je pobjeći sa mojim stvarima. Make away with, pobjeći s nečim. They made away with my money. He tried to make away with my things. Sada imamo make someone happy. Dakle, make someone happy ne znači napraviti nekoga srećnim, već učiniti nekoga srećnim. I want to make you happy. Želim da te učinim srećnom ili srećnim, sve zavisi kome se obraćate. He always makes me happy. On me uvijek čini srećnom, dakle usrećuje me. Make someone happy. I want to make you happy. He always makes me happy. Make someone sad. Učiniti nekoga tužnim. To imamo sa druge strane. Dakle, umjesto make someone happy, sada imamo make someone sad. I promise that I will never make you sad. Obećavam da te nikada neću učiniti tužnom. Ili tužnim. Sve zavisi kome se obraćamo. Don't make her sad. Nemoj je rastužiti. Nemoj je učiniti tužnom. Make someone sad. I promise I will never make you sad. Don't make her sad. Sada imamo make your mind up. Make your mind up je fraza koja znači odluči se i naravno samostalno se može upotrebljavati bez drugih riječi u rečenici. Dakle, make your mind up, odluči se, a ne napravi tvoj um gore. To nema smisla. Will you make your mind up? Hoćeš li se odlučiti? He can never make his mind up. On se nikada ne može odlučiti. Make your mind up. Odluči se. Will you make your mind up? He can never make his mind up. Sada imamo make a deal. Make a deal. Dogovoriti se. Can we make a deal? Možemo li se dogovoriti? We made a deal. Dogovorili smo se. Make a deal. Can we make a deal? We made a deal.
I za kraj imamo frazalni glagol make of. Make of znači imati mišljenje o nekome ili o nečemu. What do you make of her? Dakle, nakon make of moramo da navedemo to o čemu se zapravo radi. Šta je u pitanju? Naprimjer, u ovom slučaju imamo what do you make of her? Šta misliš o njoj? Riječ je o njoj. Her. What do you make of this situation? Šta misliš o this situation, ovoj situaciji? Dakle, make of, imati mišljenje o nečemu ili o nekome. What do you make of her? What do you make of this situation? I naravno, make of se najčešće upotrebljava kada su u pitanju pitanja, kao što vidite u našim primjerima.